većini područja starog kontinenta danas je bilo vedro vrijeme. Međutim, u južnim i zapadnim područjima je padala slaba kiša, dok je na sjeveru zabilježen i snijeg. Maksimalna dnevna temperatura je imala sljedeće vrijednosti. Današnji dan na jugu naše zemlje protekao je u pretežno oblačnom vremenu, dok je na sjeveru padao snijeg. U Bosni se tokom dana temperatura kretala od minus 4 do 0, a u Hercegovini od 3 do 6 stepeni Celzijusa. Sutra se u istočnom i sjevernom dijelu Europe očekuju snježne padavine i niska temperatura zraka. Na jugu će uz povećanu naoblaku padati kiša, a u ostalim područjima će biti vedro vrijeme. Očekivane vrijednosti dnevne temperature zraka su sljedeće. Petak će u našoj zemlji vrijeme biti kao i prethodnih dana. Povećana naoblaka i slab snijeg obilježit će sjeverne gradove. Na jugu će dan protići bez padavina, ali će tokom noći padati susnježica ili slab snijeg. Vjetar umjerene jačine sjevernog i sjeveroistočnog smjera. Na jugu umjerena bura. Jutarnja temperatura zraka između minus 9 i minus 4, na jugu od minus 3 do 2, a najviša dnevna između minus 5 i 0, na jugu zemlja od 2 do 3.